ko će pitanje postaviti. Hoć? Samo ide. Ja imam samo. Moje ime je Dejan Krajić, predsjednik kluba OK Olimpija. Što vam znači ovo primanje kod rodovačka? Puno. Puno znači posebno djevojčica. Ovo je puno vremena. Za prvenstveno voda na terenu odbike na pijesku Vrapče, koji su te curici članovi isto. Kada bi to danas nam bio savršen dan. Hvala. Pa mi smo jedan tada bili mali klub, sad smo postali veliki, jedno gotovo jednično mali. Jedan od najviših članova u Zagrebu. Ljudi sam slavio, radimo dvije male zvorane koji imaju jedna djeca manje svaka, ali ne dobro na tom svijetu. Na koji način danas motivirate mlade općina sporta? Web stranica i YouTube kanal pokazuje kako radimo s djecom, natjecanje i trenutni proces, a prije samo djeca po škole, ima po školama i cijelom djeca. Znači, to su najmanje kategorije, najmanje kategorije. Prije ovoga vam je škola odbike koja dvije godine se škole učenike da može igrati odbiku. Nakon toga ide na tjecini trenerni proces, odnosno mini odbiku. A kako se financiramo? Samo iz članarine. Nema ništa ovoga. Ove godine smo dobili nešto, ali isključivo iz članarine. Pravo se nije imalo normalni rezultat, a kao što sam početko rekao, mi je stručni stožer, tu su kolegice i kolege, znači ja sam predsjednik, ujedno sam trener, tajnik, kustatelj, znači nas je petero, vodimo njih 13, krenuli smo se prekazne o odvezama, o pravu, znači sve su entuzijazni, mi ne radimo, znači plačno, znači u principu stvaramo svoj klub, a želimo da ta djeca se maknu sa ulice i da budu ranama i da osim što educiramo sport, educiramo obruženje, da budu socijalne, da budu orijentirane na dobro društvo, to mi je najbitnije. Pa je sigurno, ma i da nije, te djevojčice da je prvenstvo škola prije svega, ali uči naše djevojčice i djevojka, ostaju već nakon našeg igranja treniranja u našem klubu do 25. godine. Znači, u principu ne ostavljaju odbiku. U drugim klubovima djevojčice oni već nakon 14. 15. 16. prestaju s trenerskim procesom, a kod nas mi smo kao obiteljski klub, ostaju do kraja. A većina njih postaju naši treneri, naše bivše igračice. Tako da, evo, to nam je cilj. Ja sam Dejan Krajić, predsjednik kluba OK Olimpija. Bravo, to je to. Nešto govori, ti ću se gdje skupi na to. Uopće nisam očekivao da će nešto početi slavati. Ti već voliš nešto, stavljajuš možda nešto. Ne znam što bi rekao, ja sam dobro još lako gledao. A ja sam znam. A sada prelazim u mladu kaletinu i... Ovo mi nemoju pođe. Ti će vam se moj. Ja se Turke, idemo. Osobne iskaznice morate pokupiti.
Vidi kaj su stavili. Pehar se stavili zbog pokuda. Juhu!